uvjerljivo na europskim izborima 9. lipnja i sad još ova unutarstranačka pobjeda, dakle praktički svaki mjesec radilo se o jednom velikom, važnom, krupnom političkom izbornom ili postizbornom događaju za stranku koje su sve dobro prošle. Konstatirali smo da stranka financijski stoji jako stabilno, da smo regulirali sve obveze i dobili pozitivne ocjene kad je riječ o financijama i kampanji za izbore za Hrvatski sabor. Sve smo u roku, naravno, predali i predstavili kad je riječ o izborima za Europski parlament i tu očekujemo također pozitivnu ocjenu. Nastavljamo uredno poslovanje sukladno zakonu, upravo onako kako odgovorno to činimo u proteklih 8 godina. Osvrnuli smo se i na važan sastanak sa hrvatskim županima koji smo organizirali u Sisku prošloga tjedna. Brojne teme koje su bile važne od obrazovanja do za početak školske godine, sada u institutu i rujna, što smatramo da je dobra inicijativa, teme zdravstva, teme klimatskih promjena, poljoprivrede i naravno obnove i revitalizacije potresom pogođenih područja, kao i sva pitanja koja se tiču financiranja lokalne i područne samouprave. Sastanku taj pokušaj ubojstva i uopće veliku količinu nasilja, političkog nasilja koja se zbiva nažalost u mnogim državama i u mnogim državama se to manifestiralo i na ovaj način. Također smo razgovarali o tome da sutra počinje nova sjednica Europskog parlamenta, dakle novog saziva, gdje se u četvrtak glasa o povjerenju kandidatkinji za predsjednicu Europske komisije, gospođe von der Leyen, koju smo mi podržali, i naša delegacija, koja posjeća broj 6 članica i članova, dakle pola hrvatskih zastupnika su na ovim izborima iz Hrvatske demokratske zajednice, će podržati njenu kandidaturu. Razgovarali smo i o anketi koju provodimo za predsjedničke izbore, dakle stranka se priprema kao što je prirodno i za taj izborni izazov. Obavit ćemo sljedećih dana još dodatne konsultacije, provjere, sondiranje, ono što je najbitnije da anketa govori o tome da su velike želje za promjenom na dužnosti predsjednika Republike među anketiranim biračima i građanima najšira ciljna skupina, da imamo nekoliko potencijalnih kandidata koji mogu pobijediti i mi ćemo u tom kontekstu razgovarajući sa potencijalnim kandidatima i procesu konsultacije unutar stranke i sa drugim strankama koje bi bila spremne podržati kandidata koje bi mi podržali, voditi razgovore u idućim danima. Evo, to je ukratko ono što je. Hoće li biti lako sa SDP-om i ostalim dijelom oporbe dogovoriti koji će to 10 biti predloženi u plenarnoj sjednici? Pa gledajte, da li će biti lako ili ne, teško mi je za reći, ali postoji nekakva kultura dogovaranja i pregovaranja. Znate da za izbor ustavnih sudaca je potrebna dvotrećinska većina, tako da imamo 101 glas, prema tome tu se uvijek nastoje postići dogovor i vidjet ćemo ko se mira, još mi se dobio ovaj popis osoba, ali u svakom slučaju ako se za 10 mjesta kandidiralo čak 45 kandidata, to znači da je Ustavni sud ozbiljna institucija i da ljudi koji se kvalificiraju za taj posao žele u njim raditi, to isto dosta zanimljivo. Imamo već 35 kandidata, vaših kandidata. Vidjet ćemo, kad sve napravimo, sigurno će biti da je sustav izbora sudaca Ustavnog suda takav da bira Hrvatski sabor. Sigurno je da svi oni koji budu izabrani za novi mandat, odnosno djelomično obnovljeni troje se obnovljate sada u ovoj fazi izbora, oni ostaju, da će morati dobiti svih 10 našu podporu. Jesu li neki